Grad Kraljevica uz pomoć županije započela je rekonstrukciju objekta zdravstvene stanice u Kraljevici, a danas ga je obišla gradonačelnica Nada Turina-Đurić. Vrijednost radova je otprilike 5 milijuna kuna. Nadamo se da ćemo ostati u tim okvirima. To je otprilike 10% proračuna grada Kraljevice. Rekonstrukcija zdravstvene stanice obuhvaća građevinsko-obrtničke i instalaterske radove na rekonstrukciji i dogradnji postojeće zgrade zdravstvene stanice. Ovdje zdravstvene usluge koristi oko 5000 pacijenata. Ono što smo dobili ovdje, odnosno što je bio glavni razlog u stvari da idemo u investiciju, je bilo to što je bio prostor apsolutno neadekvatan. Više od 30 godina se gotovo ništa nije uložilo u taj prostor. I onda smo rekli, ne samo zbog naravno broja pacijenata, nego i uvjeta samih, odnosno standarda koje prostor više nije zadovoljavao, da ćemo ići u jednu veću rekonstrukciju. Dobili smo skoro duplo, a ja bih rekla, kvadrature, odnosno prostora u kojem će se sada obavljati ta djelatnost. Rekonstrukcijom će se dobiti potpuno novih 617 četvornih metara prostora, jer su radovi obuhvatili i promjenu horizontalnih i vertikalnih gabarita građevine, unutarnji raspored prostorija. Dogradnjom se dobiva još jedna ordinacija opće medicine, do sada su obje radile u istom prostoru, tu ostaju stomatološka i pedijatrijska ordinacija. Na samom vrhu objekta ostaje još otvoren prostor za eventualno i druge posjete liječnika, specijalista. Radovi započeti u travnju trebali bi biti gotovi u prosincu ove godine. Rok je 8 mjeseci do dovršenja radova i radovi se izvode tempom, dinamikom koja je predviđena i vjerujemo da će završiti u roku. Izvedeni su svi konstruktivni radovi na objektu i započete su prve faze instalaterskih radova. Završavamo, odnosno izvodimo fasaderske radove, tako da je negdje polovica ugovorenih radova izvedena. Radove izvodi građevinska tvrtka Izgradnja iz Crkvenice, a do dovršetka radova žitelji Kraljevice zdravstvene usluge mogu potražiti u privremenim prostorijama bivše ambulante brodogradilišta Kraljevica.